od ranih prijepodnevnih sati poteškoća u komunikaciji linije hrvatskog telekoma nisu radile zbog sistemske greške zbog toga za građane nisu bili dostupni ni brojevi žurnih službi na društvenim mrežama oglasilo se ravnateljstvo civilne zaštite republike hrvatske Zbog tehničkih problema operatora broj 112 trenutno je nedostupan. Ukoliko ne mogu dobiti broj 112 u slučaju hitnosti, molimo građane da koriste brojeve 01-3650-065 i 01 3650 066. A obavijesti su slale i sve žurne službe s područja naše županije. Ukoliko zbog tehničkih problema operatera ne mogu dobiti broj 112, u slučaju hitnosti ravnateljstvo civilne zaštite Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske moli građane da koriste brojeve 01 3650 065 i 01 3650 066. Još jednom napominjemo da se Zavod za hitnu medicinu Dubrovačko-Neretvanske županije sa vrijeme tehničkih problema operatera može dobiti na broj 095 502 0690. Zbog novonastalih tehničkih poteškoća u mobilnoj i fiksnoj mreži HTA, zbog čega su nastali problemi su s uspostavom poziva putem fiksnih telefonskih linija Policijske uprave Dubrovačko-Neretvanske, molimo da obavistite građane da u slučaju hitnosti zovu broj mobitela 099 526 6533 i to isključivo putem Viber ili WhatsApp aplikacije. Vatrogasi su obavijestili o fiksnoj liniji koja je pod drugim operaterom, pa ih je bilo moguće dobiti na taj broj u slučaju nužde. Ipak, kako ističe zapovjednik Dubrovačke javne vatrogasne postrojbe, to nije praktično, a ovakve situacije mogle su biti veoma problematične. Problem je što građani nisu dovoljno upoznati sa tim našim novim brojem i pitanje je da li bi ga u datom trenutku e, imali, e, da li bi ga upotrijebili, nego bi i dalje zvali e, nekom logikom, nekom automatizmom bi zvali 193. A građani danas nisu mogli doći ni do hitne medicinske pomoći putem broja 194. Zaista ovo je velika problematika i postavlja se pitanje kako je do ovoga uopće moglo doći, jer zaista tko zna koliko je slučajeva ostalo na čekanju zbog kvara. Problem je bio u signalnim čvorovima, poručuje Hrvatski Telekom na društvenim mrežama. Od prije podneva bilježimo poteškoće pri uspostavi glasovnih poziva u mobilnoj i fiksnoj mreži Hrvatskog telekoma zbog problema na signalnim čvorovima. Svi naši stručnjaci su maksimalno angažirani te u suradnji s dobavljačima radimo na otklonu poteškoća. Očekujemo normalizaciju u najkraćem mogućem roku. Do tada preporučamo vam da se za pozive koristite aplikacijama kao što su WhatsApp, Viber. Ispričavamo se zbog mogućih neugodnosti i zahvaljujemo se na razumijenju. Dodajmo kako se situacija počela stabilizirati nešto prije 17 sati kad su iz dijela Dubrovačkih žurnih službi izvijestili kako su njihovi standardni brojevi ponovno u funkciji.